razgovarali smo sa mladim ljudima koji su prošli ovo stručno osposobljavanje, upoznali smo se sa njihovim iskustvima i pozitivnim i negativnim. Moram reći da sam oduševljen zato što ipak su puno pozitivniji nego što se općenito u javnosti govori o mladim ljudima koji napuštaju Hrvatsku. Pokazalo se da su voljni raditi, da su voljni živjeti u Hrvatskoj, da prenositi rast i razvoju. Mogu dokazati da je to jedna dobra mjera vlade da ipak mladi ostaju u Hrvatskoj. Prilike oko 36.000 mladih ljudi je dobilo ugovor na neodređeno vrijeme, ostaće u Hrvatskoj, zasnovat će obitelj, riješit će stambeno pitanje i to je ono što ova vlada radi, rješava probleme.